Vlade Županije Zapadno-Hercegovačke i osobno. Kad je riječ o kvaliteti života u Širokom Brijegu, kad je riječ o gospodarstvu, stanju gospodarstva u Širokom Brijegu, onda možemo slobodno reći da večeras imamo reprezentaciju Širokog Brijega ovdje okupljenu. Vidjeli ste iz iznesenih podataka statističkih iz ove uvodne prezentacije da je Široki Brijeg po razvijenosti, po BDP-u, po prosječno ostvarenoj dobiti visoko rangiran na ljestvici u Bosni i Hercegovini, odnosno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući toj činjenici, zahvaljujući svima onima koji nose taj razvoj u Širokom Brijegu, ali u ostalim općinama u županiji, to je i našu županiju visoko rangiralo na ljestvici razvijenosti. Ovdje je spomenuto, moderator gospodin Juril je rekao da unatoč tim pokazateljima ne znači da teče med i mlijeko. Izbilja kad to vidimo i čujemo, a s druge strane, kad govorimo o javnom sektoru, onda zvuči paradoksalno kako u jednoj tako uspješnoj, gospodarski uspješnoj sredini, taj javni sektor baš nije tako uspješan, odnosno imamo problema. O tim problemima smo nasljeđu i tekućim problemima više puta javno govorili, pa ih nećemo ponavljati. Međutim, valja kazati da u zadnje vrijeme vidimo jedan pozitivan trend, prije svega kad je riječ, a evo vidjeli smo iz ovih statističkih podataka, da je udio zaposlenih upravi pada u odnosu ukupan broj zaposlenih i da vidimo jedan trend, jednu političku volju da se to stanje popravi, jer je ono prouzročeno upravo nedostatkom političke volje da se, kad je u pitanju raspodjela, odnosno pripadnost javnih prihoda, na jedan pravični način uredi na razini federacije. Samo jednim potezom naše ministrice financija, gospođe Jelke Milićević, dobrom voljom iskazanom u novoj strukturi vlasti, možemo reći da smo napravili jedan značajan korak i da očekujemo da će u narednom razdoblju, a pogotovo nakon očekujemo izmjene toga zakona o pripadnosti javnih prihoda, ali i nekim intervencijama u zakone i propise na razini županije koje pripremamo, i taj trend rasti, tako da ćemo na jednom ovakvom druženju za godinu ili dvije moći reći da i taj javni sektor, ako ništa drugo, onda korak bliže ovim pozitivnim pokazateljima koje ostvarujemo u realnom sektoru. Evo, s tom nadom ja vas iskreno pozdravljam i želim vam ugodnu večer.